probati sve to odvoziti. Još nije dovoljno mrak, ali dobro. Sve ok. Jebote, ovo iz udara. Oho, ovo mora pazi kako vozim. Sranje. Još uvijek je bidon plavi tu neći. Ovo mora skočiti jednu večer. Sad su ga lijepo digli visoko. Opa! Malo sam ga nespretno skočil, ali jesam. Huh!